Sjedinjene države i druge zapadne zemlje još uvijek mogu da izbjegnu odlučnu i oštru reakciju Rusije kao odgovor na odbijanje zahtjeva Moskve za dalje širenje NATO-a, smatra politikolog Jakov Kedmi. Ako gledamo trenutnu sliku, onda će u roku od 2 nedelje biti pregovora između ministara spoljnih poslova Rusije i Sjedinjenih država, dok olimpijada traje. Onda će Ruska federacija sačekati malo odgovor Amerikanaca. Nakon toga, general armije Šojgu će dati preporuke predsjedniku Rusije kao vrhovnom komandantu. On će izabrati opciju, a tada će početi i sljedeća faza, objašnjava ovaj stručnjak. Prema njegovim riječima, Rusija je spremna da što pre reši problem sa NATO-om u istočnoj Europi i za to ima sve potrebne snage i sredstva. SAD i druge zemlje alijanse hitno treba da učine ustupke Moskvi, inače će ih samo čudo spasiti, zaključio je Kedmi. Prenosi intermagazin.rs.